Ove godine blagdan Svetoga Leopolda Bogdana Mandića posebno je svečano proslavljen u njegovome svetištu u Zakučcu, koje obilježava 20. obljetnicu postojanja. Trodnevnica je obilovala bogatim duhovnim i kulturnim programom. Tako je koncert održao kvartet Ansambl Strune, prikazan je polusatni dokumentarni film o Svetome Leopoldu, upriličena je književna večer te je otvorena izložba o povijesti svetišta autora Borka Gunjače, koji je proteklih 20 godina svetišta sažeo u 100-tinjak kronološki složenih kolaž fotografija. Na sam blagdan središnja svečanost započela je procesijom kroz Zakučac s kipom i moćima Svetoga Leopolda, nakon koje je uslijedilo euharistijsko slavlje na kojemu se okupio veliki broj vjernika. U koncelebraciji je bilo 15-ak svećenika, središnje misno slavlje predvodio je monsignor Jure Bogdan, vojni ordinarij, Poljičanin koji je u svojoj homiliji napravio presjek života Svetoga Leopolda, malog kapucina kroz prizmu dobroga pastira koji daje život za ovce svoje. Drago mi je da sam danas došao ovdje slaviti svetu misu na blagdan Svetoga Leopolda Bogdana Mandića, da sam uspio spojiti sve obveze i veseli me. Idemo bogaćeni iz ovoga svetišta kad vidim kako naš narod najprije prije svete mise se pobožno ispovijeda i u velikom broju sudjeluje na svetoj misi i u sakramentima. To je duhovna baština koju je osobito promicao Sveti Leopold i to je duhovna baština koja je snaga crkve. Duh Božji živi u crkvi, on je duša crkve, on je snaga crkve, on oživljuje crkvu po svojim članovima. Sveti Leopold je bio instrument Božjega duha u Padovi, ali ne samo u Padovi, poglavito poslije njegovog života u cijelome svijetu. Njegovo djelo jednostavno živi u svim onima koji su susreli njegov lik, njegov život, njegovo djelo, njegov primjer. Što kazati svima skupa, nego ovo je primjer za nasljedovanje, exemplar trahund, primjer i privlače. Sveti Leopold je živio od Božje riječi, Sveti Leopold je živio od sakramenata, Sveti Leopold je živio od presvete Euharistije. Dakle, živjeti u Božjoj blizini, primati s poštovanjem Božje tajne, biti otvoren Božjoj milosti, surađivati s Božjoj milosti i Bog napravi veličanstvena djela u svakome. I na taj način smo sakramenat spasenja svima oko nas, na taj način spašavamo vlastitu dušu, na taj način širimo kraljevstvo Božje ovdje na zemlji. Eto tako se širi slava Božja. Želim da ovaj blagdan doprinese tome svugdje i uvijek, gdje god mi bili, djelovali kao kršćani, katolici i Hrvati. Na kraju euharistijskog slavlja župnik don Emanuel Petrov uručio je zahvalnice svima koji su pridonijeli u izgradnji i razvitku svetišta. Zahvalio je i svima ostalima koji su na bilo koji način radili za svetište i širenju pobožnosti Svetoga Leopolda. Nakon svečanog blagoslova druženje je nastavljeno u obližnjim prostorijama. Iako je Sveti Leopold rođen u Herceg Novom 1866. godine, a preminuo u Padovi 1942. godine, preci Svetoga Leopolda su stoljećima živjeli u Zakučcu kraj Omiša u zaseoku Mandići, gdje su došli iz Bosne bježeći pred Turcima. Njegov pradjed se iz Zakučca preselio u Herceg Novi. Taj stoljetni boravak njegovih predaka u Zakučcu bio je povod izgradnje ovoga svetišta u čast Svetoga Leopolda. Svetište je smješteno u podnožju visokih hridina, nedaleko od Slapa i Linca. Splitsko-makarski nadbiskup i metropolit Ante Jurić je 12. svibnja 1998. na svečev blagdan blagoslovio kameni križ visok 8 metara i 20 centimetara, koji se nalazi na hridini iznad svetišta. Križ je odliven u armiranome betonu, a obložen je kamenom i mramorom. To je početak izgradnje budućega svetišta. U podnožju hridina nalazi se špilja koja je uklopljena u buduće svetište i koju je već idejno osmislio arhitekt Jerko Rošin. Ispred špilje postavljen je brončani kip Svetoga Leopolda Bogdana Mandića, visok 2 metra, rad akademskog kipara Kažimira Hraste. Isti je umjetnik izradio svečev srebreni reljef.